Prva ovosezonska premijera kazališta Mala scena, sportski život letećeg Martina, prema romanu Dubravka Jelačića-Bužimskog, ujedno i posljednja predstava Ivice Šimića u Maloj sceni u kojoj je proveo 30 godina. Sportski život letećeg Martina pravi je književni hit koji je nakon 30-godišnjeg lektirnog staža i 11 tiskanih izdanja na daskama Male scene doživio praizvedbu. Ono što nosi tu ideju tog romana je zapravo želja mladog čovjeka, tog Martina, da ostane svoj. On je nasuprot jednom sustavu beskrupuloznih političara koji pokušavaju uništiti taj njegov prostor slobode. Iako je priča nastala prije 30 godina, tema mladog čovjeka u borbi za prostor slobode aktualna je i danas. A specifičan je po tome jer negdje smo puno razgovarali i zapravo zaključili da ima puno podudarnosti iz njegovog života, negdje iz našeg, i onda smo sve to negdje pretočili u jedan zajednički kanal. Martin samo treba skakati kako skače po šumi, ali kad mu mi kažemo, tišina. Počinje li sloboda tek kad više nemamo ništa za izgubiti? I to su neka univerzalna pitanja i zato je, ja mislim, sportski život letećeg Martina i dalje aktualna. Redatelj predstave pak otišao još korak dalje iščitavajući roman kao punokrvnu političku dramu. Političko kazalište za djecu nije izmišljotina Male scene niti moja. Političko kazalište za djecu se radi u Europi i djecu se ne podcjenjuje sa pričicama i bajkicama, a kazalište je mjesto gdje se može govoriti istina jer svi ostali lažu. Posljednja je ovo predstava Ivice Šimića u Maloj sceni, nakon koje odlazi u kinu kao redatelj, predavač i umjetnički ravnatelj jednog kazališta. Sretno, Martine. Predstavom ja se opraštam od publike, ali jednako tako i pišem pismo publici i opraštam se, i kao što Martin leti u zadnjoj sceni romana u nebo, tako ja letim u kinu.